godinama je Sarajevo bilo na vrhu ljestvice kada je riječ o javnom dočeku nove godine. Čini se da će i u ovoj zauzeti visoku poziciju. Mnogi smatraju da upravo je izbor benda bio presudan i stavio Sarajevo na top listu najpoželjnijih. Ajmo zajedno, ajdemo veselo, zato što svira će, ej, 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 dubio za koleti. Dubioza kolektiv je, čak bi rekao, i evropski i svjetski poznata, mimo samo regije, oni nastupaju širom svijeta. Sigurno da su i oni privukli određeni broj gostiju, ali opet mislim da je Sarajevo samo po sebi sa tom poznatom gustoprimljivošću je privuklo zaista veliki broj ljudi. Ulice Sarajeva danas prepune turista. Za mnoge već je počeo odmor i odbrojavanje do nove godine. Lijepo vrijeme ide u prilog tome. Veliki broj njih je zapravo, mislimo, dolazio, imao namjeru da skija na našim planinama, ali nažalost ove godine ipak nemamo snijega. Ali sa druge strane, barem imamo ovo proljetno vrijeme gdje gosti zaista koriste da uživaju u centru našeg grada. Kao i godinama ranije, gosti najviše dolaze iz zemalja regije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, ali tu su svakako gosti iz Njemačke, Austrije i Emirata. Ne dolaze samo na javni doček nove godine, u prosjeku ostaju više od 3 dana, te posjećuju i kulturno-historijske znamenitosti Sarajeva, ali najviše zadržavaju u samo jezgri starog grada. Svakako, jedan od prioriteta koje žele da posjeti dok su ovdje u Sarajevu su i olimpijske planine. Podaci turističke zajednice kantona Sarajevo kažu da je 98% smještajnih kapaciteta popunjeno. Mi u kantonu Sarajevo imamo preko 100 hotela sa više od 500 soba i više od 10.000 kreveta. Koliko nam je poznato, za sada je sve uglavnom popunjeno, možda je još koja soba i koji krevet viška. A oni hoteli koji imaju i organizovani dočeke već su odavno bukirani. Ove godine nekako imamo osjećaj da su svi htjeli ranije što prije napraviti rezervaciju kako bi bili sigurni da mogu doći u Sarajevo. Naši gosti većinom dolaze iz regije, iz Srbije, Hrvatske, dosta dolazi i naše dijaspore, a evo možemo reći da ove godine i po prvi put imamo grupu koja dolazi iz Rumunije. Došao sam iz Njemačke, iz Minhena i došao sam ovdje u Sarajevo da dočekam nevjerovatno dobru novu godinu. Evo, tu smo došli iz rijeke, s otoka Krka. Predivno je, sve vrijeme nas služi, sve je super, ljudi, svaka čast. Baš čašija, znači sve što nam je u mogućnosti jer je predivno, zbilja. Evo. Jeste ranije bili? Nismo prvi put. Moja želja od davno i ispunili smo tu želju. Jeste pojeli ćevape? Naravno. I'm from Brazil. I love history. Ja sam iz Brazila, ja volim istoriju. Grad ima mnogo historijskih znamenitosti, kultura, divni ljudi. Great food, very hospitable people. Iako snijega na planinama nema, već je jasno da će zimska turistička sezona zabilježiti dobre rezultate i da će javni doček nove godine nakon 2 godine premašiti očekivanja turističkih djelatnika i napuniti budžetsku kasu.